Hvalim Isus i Marija, dragi moji, sve vas srdačno pozdravljam. Dobar dan. Možda ako me čuje neki Poljak, onda štenj Bože. Svako dobro vama želim odmah na početku i molimo Božjeg duha da nam dozvoli osluškivati Božju riječ. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen. Gospodine, daj da nemoguće stvari prihvatimo kao mogućima, jer s tobom je sve moguće. Amen. Upravo to, o tome ću danas govoriti. O nemogućim stvarima. Uzmi u ruku Sveto pismo ili gledaj na ekranu, ćeš vidjeti tekst Svetoga pisma iz Lukina Evanđelja, 5. glava, reci od 1 do 11. Dok se jednom oko njega gurao narod da čuje riječ Božju, stajaše on pokraj Genezaretskog jezera. Spazi dvije lađe gdje stoje uz obalu. Ribari bili izašli iz njih i ispirali mreže. Uđe u jednu od tih lađa, bila je Šimunova, pa zamoli Šimuna da malo otisne od kraja. Sjedne te iz lađe, poučavaše mnoštvo. Kada dovrši pouku, reče Šimunu, izvezi na pučinu i bacite mreže za lov. Odgovori Šimun, učitelju, svu smo se noć trudili i ništa ne ulovismo, ali na tvoju riječ bacit ću mreže. Učiniše tako, te uhvatiše veoma mnogo riba. Mreže im se gotovo razdirale. Mahnuše drugovima na drugoj lađi da im dođu pomoći. Oni dođoše i napuniše obje lađe, umalo im ne potonuše. Vidjevši to, Šimun Petar pade do nogu Isusovih govoreći, idi od mene, griješan sam čovjek, Gospodine. Zbog lovine riba što ih uloviše, bijaše se zapanio on i svi koji bijahu s njime. A tako i Jakov i Ivan Zebedejevi sinovi, drugovi Šimunovi. Isus reče Šimunu, ne boj se, od sada ćeš loviti ljude. Oni izvukoše lađe na kopno, ostavivše sve i pođoše za njim. Teško nam je povjerovat da nas Bog poziva. Poziv je pojam koji se povezuje najčešće sa svećenicima. Kažemo, oni su pozvani. Međutim, nikako nam se ne sviđa činjenica da je svaki Isusov učenik upravo pozvan. I ti si pozvan. Petar, dok nije postao svećenik i biskup, je bio pozvan. On je imao svoju određenu ulogu. Što Bog očekuje od tebe? Upravo to što je očekivao od ribara Petra. On želi sjesti u tvoju lađu. To jest potpuno ispuniti tvoj život svojom prisutnošću. To nije nemoguće. Gle Isusa. Nije dugo raspravljao kakav je Petar, dobar ili loš, hoće li ga prevariti ili ostati vjeran do kraja. Isus jednostavno ulazi u njegovu lađu. Utrpava se. Zamislite začuđeno Petrovo lice. Isus, brate i sestro, želi biti s tobom. On dolazi u takvom trenutku kada se najmanje nadaš. Petar je radio. Izgleda da je imao zajedno s kolegama, pa tako se čini, ribarsko poduzeće. Ribarili su zajedno. Zajedno su i čistili mreže. Isus dolazi u trenutku kada je Petru bilo najteže. Dolazi tada kada je stari Šimun izgubio povjerenje u samoga sebe. Nije vjerovao da će se još išta dogoditi i da će uloviti ribu. Zato sam rekao stari Šimun. Starost znači nevjera. Ljut je bio Šimun Petar na sebe. Svi znamo da je osjećaj kada si toliko toga obećaš, a ništa od toga. A sada izgledaš kao najžalostniji, napušteni psić. Teško je biti radostan pred kolegama i pred obitelji, kada svi vide da nisi uspio. Znamo da je Petar imao i punicu i ženu, cijela obitelj. To je taj trenutak kada više ne znaš kako ćeš prehraniti svoju obitelj. Upravo tada, u tim najgorim trenucima, dolazi Isus. Što Isus traži od Šimuna? Kasnije će ga evanđelist osloviti sa Petar. No, što Isus traži od njega? Isus traži od njega vjeru. Iako sada Petar izgleda pomalo smiješno u očima svojih najbližih i tvrdi da se nalazi pred nemogućom misijom, Isus je dobro razumio Petrovu situaciju, jer i sam se našao u istoj situaciji.
u Nazaretu, kada su ga odbacili najbliži. Isus traži Petrovu vjeru kako bi mu pokazao njegov poziv, njegovo posebno poslanje među ljudima. Petar mora još jednom postati smješan u očima svojih najbližih. On će baciti mreže u podne. Ljudi, ko u podne baca mreže? Tada se ne hvata riba. Bili su već na moru i nisu ništa ulovili. Na sve što Petar govori da nije moguće, Isus mu odgovara znakovima i govori: sa mnom je sve moguće. Ti kažeš da je nemoguće, ja tebi kažem moguće. To se sve događa i tebi. Isus želi ući u lađu tvoga srca, ali ti govoriš: Gospodine, ovdje je tjesno i nered je, neugodno mi je, griješan sam. Ali on ti odgovara: pozvat ću svoga anđela koji će žarom očistiti tvoja usta i tvoje srce. Ti govoriš da nećeš moći jer ti je život težak i nije dobra još jedna obaveza. Ali Isus govori: sve što ti nazivaš nemogućim zajedno sa mnom postaje moguće. Isus sjeda pokraj tebe. To jako puno znači. On je sio pokraj Petra, pa tako želi sjesti i kraj tebe. To znači da ima povjerenja u tebe. On želi s tobom razgovarati. Ima samo za tebe posebne riječi. To je slika našega poziva u Kristu. On svojom prisutnošću poziva svakog čovjeka na obraćenje. Čisti ga i odvaja. U knjizi proroka Izaje čitamo da serafini koji su bili u Božoj prisutnosti vikali su sav glas: svet, svet, svet. Znači kadoš, kadoš, kadoš na hebrejskom jeziku. A to znači da Bog je svet, ali to isto znači da Bog je odvojen od sviju. Naš Bog je zaseban i sve može. Tko je u njemu postaje onakav kao što jest on. Moja i tvoja griješnost prestaje u Isusu Kristu. Moja i tvoja nevjera prestaje u njegovoj blizini. Moja i tvoja smješnost u očima drugih prestaje u njegovim očima. Nemoguće stvari po njemu postaju moguće. To je poziv koji se ostvaruje u svakom trenutku života i u svakoj situaciji. Vjeruj. Isus je Gospodin nemogućih stvari. Zato primi Boži blagoslov, neka tvoja vjera raste. U ime Oca i Sina i Duha Svetoga. Amen.